Rehabilitacijski tim u sastavu edukacijskog rehabilitatora, logopeda i psihologa nedavno je započeo s radom u Viškovu. U posebno uređenoj senzornoj sobi provode se terapije za 30 djece s poteškoćama u razvoju te s problemima u ponašanju. Posebnost ovakvog oblika i načina rada je taj multidisciplinarni tim, što je jako važno, dakle da različiti stručnjaci prate isto dijete i mi međusobno surađujemo vezano za ciljeve i napredak djeteta. Također super su nam suradnje sa vrtićima i školama, što nam uvelike pomaže. Za sada su u rehabilitacijske terapije uključena djeca mlađeg uzrasta, a stručni tim je za svako dijete pripremio individualni plan rada u trajanju od 3 mjeseca, nakon čega će se provesti procjena napretka te mogućnost za nastavak provođenja ove podrške. Uglavnom radimo sa djecom sa komunikacijskim teškoćama, kao što je poremećaj spektra autizma, s nekim višestrukim teškoćama, sindromima i sl. Ja se trudim stvarno u svom radu raditi sve to kroz igru, bilo ovako u prostoru ili sa nekakvim igračkama koje imamo tamo, didaktičkim i slično, tako da to je otprilike to igranje 45 minuta, ali sa ciljevima razno raznim na području komunikacije jezika i govora. Logopedi i edukacijski rehabilitatori već su duže vrijeme deficitarna struka. Ovim projektom njihove usluge postale su dostupnije i u potpunosti su besplatne. Kao edukacijski rehabilitator uviđam da postoji velika potreba i važnost ovakvog projekta i rehabilitacije. Dakle, to su edukacijsko-rehabilitacijski postupci i terapije koje su u potpunosti besplatne, što uvelike pomaže roditeljima s obzirom na njihovu financijsku preopterećenost raznim terapijama, posebnim prehranama i ostalim. Rehabilitacijski tretmani kao i senzorna soba financirani su sredstvima iz europskog projekta za sretnije djetinjstvo. Tim djeluje aktivno zadnjih mjesec dana i u tom razdoblju je prijavljeno 30 djece u ovaj projekt. Obzirom da je ovo samo jedan prostor, veliki je interes i potrebe su djece. Mi ćemo kroz projekt gledati da sva djeca koja su prijavljena imaju dobrobit i korist od ovog projekta. U sklopu projekta uređena je i staza za trčanje i skok u dalj na školskom sportskom igralištu kao preduvjet za školu atletike koja je namijenjena djeci slabijeg socioekonomskog statusa i također je besplatna. Mislimo da je tako jedan rekreativni program svakako važan za djecu. Nemaju sva djeca iste mogućnosti i na ovaj način želimo potaknuti svih da se uključi. A sa aktivnim radom ćemo početi početkom školske godine. Evo i ovo je odlična prilika da se svi jave i da se rezerviraju svoje mjesto. U sklopu projekta za sretnije djetinjstvo djeluje i mobilni tim za rad na terenu. Općina Viškovo roditeljima djece s problemima u ponašanju nudi i stručnu pomoć socijalnog radnika i psihologa u vlastitom domu. Uvjet za uključivanje u projekt je prebivalište na području Viškova, Kastva ili Kostrene, te nalazili rješenje o važnosti uključivanja djeteta u rehabilitacijske programe.